Što je adenokarcinom pluća? Adenokarcinom pluća je najčešći tip raka pluća, a rak pluća je najčešći tip raka koji se nalazi u svijetu. Tumor nastaje zbog nekontroliranog rasta stanica u stanicama koje povezuju dišne putove i proizvode sluz, budući da obično potječe iz perifernog plućnog tkiva, gdje je manje vjerojatno da će uzrokovati primjetne simptome. Adenokarcinom pluća često ostaje nedijagnosticiran sve dok ne dosegne napredni stupanj u kojem je izlječenje manje vjerojatno. Smatra se da je pušenje cigareta glavni uzrok raka pluća. Osim pušenja, izlaganje radonu ili azbestu također može povećati rizik za razvoj adenokarcinoma pluća. Simptomi bolesti mogu uključivati doživljavanje kratkog daha, kašalj koji ne nestaje, iskašljavanje krvi i osjećaj boli u prsima. Općeniti simptomi raka, kao što su umor i gubitak težine, također se mogu pojaviti, a mogu se ponoviti i infekcije prsno koša. Adenokarcinom pluća u većini slučajeva napreduje relativno sporo, tako da se simptomi ne mogu pojaviti sve dok se tumor ne proširi ili metastazira na druge dijelove tijela. Kada se adenokarcinom pluća metastazira, otprilike polovica vremena će se proširiti na mozak, dok su suprotna pluća, jetra i kosti druga moguća mjesta. Testovi koji se koriste za diagnosticiranje adenokarcinoma obično uključuju rentgenski snimak prsno koša i bronhoskopiju, gdje se tanki, fleksibilni teleskop umeća u pluća, šaljući slike natra kirurgu, kao i uklanjanje uzoraka, plućnog tkiva. Ponekad, ako se tumor ne može postići bronhoskopom, igla se propušta kroz grudni zid kako bi se dobio uzorak tkiva. Ako je adenokarcinom pluća rano otkriven, kirurgija se može koristiti za uklanjanje tumora, zajedno s dijelom ili cijelim plućima. Najčešće se rak već proširio na druge dijelove tijela, u kojem slučaju je liječenje kemoterapija i radioterapija, a ne operacija. Ponekad, ako se koristi kirurgija, daje se i kemoterapija, u pokušaju da se smanji mogućnost ponovnog pojavljivanja raka. Nažalost, čak i kada se adenokarcinom pluća diagnosticira u ranim stadijima i smatra se da je potpuno uklonjen, često se vraća. To se može dogoditi kada se maleni broj stanica, premalenih za otkrivanje, već prošrio ili je ostao iza operacije. Ljudi mogu smanjiti svoje šanse za razvoj adenokarcinoma pluća odustajanjem od pušenja.